Pjesme u noći, 10. kolovoza. Ali vi, braćo, niste u tami, pa da vas taj dan zatekne kao što bi zatekao lopove. Prva Solunjanima 5, redak 4. Komentar. Naš bi sadašnji stav, draga braćo, trebao biti stav zahvalnosti prema Bogu, povećanja cijenjenja prema prekrasnoj istini, za koju nam je On dao prednost vidjeti je i biti poistovjećenima s njome, i povećanja revnosti u tome da se tu istinu donese drugima. U međuvremenu, naše bi oči razumijevanja trebale jasno razabrati bitku velikog dana Boga svemogućega, koja je sada u tijeku. I naša bi nam vjera, vodeći naše oči razumijevanja kroz riječ, trebala omogućiti da vidimo slavni ishod, mesijansko kraljevstvo. Osim toga, trebali bismo biti u potpunosti zadovoljni zato što ne znamo koliko će još dugo žetva trajati. Zadovoljni što je veliki zapovjednik, koji božanskim ovlaštenjem cijelu stvar ima pod kontrolom, premudar da pogriješi, i koji nam je obećao da će sva naša iskustva raditi zajedno za naše dobro ako ga ljubimo i ako smo od onih koji su pozvani u skladu s njegovim naumom, nastojeći učiniti svoj izbor i poziv sigurnima. Ponovno čitamo tekst. Ali vi, braćo, niste u tami, pa da vas taj dan zatekne kao što bi zatekao lopove. Prva Solunjanima 5, redak 4. Himna koju večeras pjevamo je pod rednim brojem 289. Noć je prošla, jutro je, dolazi nam sad slavni dan, obećan počinak. Čuj, truba jasno zvuči, gle, njene note na uho naše objavljuju dobro. I žetva zemlje zrela je, u Kristu mrtvi bude se, u obličju njegovom, u život vječni ulaze, nasljednici nebesa su, a smrti nema tam. Gle, kakav prizor zavidjet, proroke što su javljali, taj nenadmašni dan. Patrijarsi, apostoli, što su živjeli i umrli, sa tim pred očima. Sad dobili su nagradu, te vjerne sluge gospodnje, za vjernu službu svu. Tad bit će u obitelji, u slavi veličanstvu,